Dragi Osjećani, kaže protokol, poželi dobrodošlicu gospodinu našem Veljku. Kažem našem, zato što je to jedan od Osjećani na kojem je Osijek bio tijesan, ali je lijepo što se uvijek ovom gradu vraća. Kad su mi rekli bit ćeš na predstavljanju knjige, vidjela sam samo naslovnu stranu. Sad, kad sam je kupila, imam prilike vidjeti što ima unutra, ali ova naslovnica, mislim, pohvala onome koju je smislio, izgleda kao neka ključanica i tjera nas da zavirimo u ovu knjigu. Da li je to bila ideja ili ne, a moram priznati da sam jako znatiželjna. Kad sam pokušala nešto saznati o našem današnjem književniku, psihijatru, nećete vjerovati koliko ljudi mi je reklo da je išlo s njim u školu. Ja sam ostala zabezeknuta. Ja ne znam u koju ste vi školu išli, ali pola Osijeka je išla s vama u razred, što znači da se hvale s vama i da ste uspješan čovjek i vjerojatno dobar čovjek. Evo, ja vam na tome čestitam, a kad pročitam knjigu možda ja budem znala nešto više o vama, ali neću moći reći da sam išla s vama u razred. Dobrodošli.